Veljku, svim nastavnicima i uposlenicima naše škole, učenicima i roditeljima. Danas svečano obilježavamo dan škole, Mula Mustafa Bašeskija u Donjem Uštu. Našu radost želimo podijeliti sa vama, pa uživajte u programu koji su pripremili učenici naše škole. Od srca srcu ima jedna staza, po kojoj samo srodne duše hode, da se jednom sretnu pa da se spoje, i da sinu novim pojačanim svjetlom, ko zvijezde kad se na nebu sraze. Dosta je bilo neizvjesne slutnje, dosta je bilo derta u sadaku. Ne, nemoj mi prići. Hoću iz daleka da volim i želim oka tvoja dva. Jer sreća je lijepa samo dok se čeka. Dok od sebe samo nagovještaj da. Ne, nemoj mi prići. Ima više draži ova slatka strepnja i strah. Sve je mnogo ljepši do onda dok se traži. O čemu se samo tek poslutni zna? Ne, nemoj mi prići. Na što tu i čemu? Iz daleka samo sve ko zvijezda sja. Iz daleka samo divimo se svemu. Ne, neka mi ne priđu oka tvoja dva. Kada mrzim, oduzimam sebi nešto. Kada volim, postaje bogatiji za ono što volim. Kada jedna gruba riječ, ko vrata teška, zatvori sve prolaze. Kada da, ko kamen tvrd, sruši se sa neba na tvoj nježni dlan. I dok noć u kojoj nema zvijezda caruje. Ja sklopim oči. Sklopi oči i počeri nešto lijepo. Pomisli na vedro, plavo nebo i biserne morske dubine. Pomisli na ljepotu zemlje, ogrnute plašom mira. A zatim! Otvori oči, pogledaj u nebo i reci. Vjerujem u čovjeka! Zakuni se da vjeruješ u čovjeka. Vjeruj da ljudsko srce neće htjeti živjeti bez ljubavi. Neka biti ljepše i sretnije od danas. Jer sutra je tvoje! Budućnost je tvoje najveće i najodgovornije djelo. Učini sve da se možeš ponositi njime! Putokaz djetinjstva. Lijepa nas tajna veže s djetinjstvom, moj cvijete. U životu je najdraža, najteže otići s tog doba, a ostati dijete. Sad su ti oči od sna, široko, sve oko sebe, čudno zagledanja. A u njima sakri, tiho i duboko, sva svoja jutra i sve svoje dane. I poslije im se uvijek vrati, kad se neki san pođe da ruši. Dan će ti ovaj što se zlati u srcu ko ptica da zapjevuši. Tada ćeš opet, moj cvijete, proći djetinjstva staze. Biti opet nasmiješeno dijete, imati kroz život putokaze. Knjige su te koje ostavljaju trag, pune harmonije, duševnosti i stila. Ova knjiga je drugačija. Njome prepravljaju dječje emocije, briga, njihov osmijeh i pogled na svijet. Upravo to je bio cilj prve zbirke mladih pisaca. Pokazati svijetu konačno dječje mišljenje. Omanović Amina, učenica 8. razreda, iskazala je svoje mišljenje te je ono ostalo zauvijek zabilježeno u stranicama ove zbirke pod imenom Misterija školske biblioteke. Šta mi je drvo šapnulo? Jutro mi prekide snove,
a sanja polja puna cvijeća, modre rijeke i planine, šume brda i doline. Sunce mi obasja lice, nebu poleteše laste, u srcu gori velika želja da svako dijete sretno raste, zapjeva drvo. Probudi me ovom veselom dječjom pjesmicom, probudi sjećanja, probudi vremena malehne sedmogodišnjakinje kojoj je mama pjevala pjesmice pred spavanje. Drvo ne prestaje pjevati, barem je ono veselo, veselo u ovom svijetu gdje smo mi, ljudi, zaluđeni virtualnošću. Svijetu gdje djeca ne izlaze igrati se u selu školice sa krive. Pletem pletenice, a neko mi kuca na prozor moje sobe. Pomisli da je to moja malehna ptičica, to bi raspjevano drvo. Šapnu mi da ne budem tužna, šapnu mi da izađem vani u procvjetalu bašću i zaplešem s njim. Da zapjevam s njim, umakni tuzi, pobjegni sa mnom, reče mi. Mislim da bi mi to bila najbolja odluka, uzeti drvo, ono raspjevano, probeharalo, sretno i nasmijano za ruku i zaplesati s njim. Ne osvrtati se na kišu i pjevati, pobjeći do istoka ili zapada, pozdraviti Galapagos i bezbrojne albatrose, mahnuti Indiji, poselamiti Istanbul, pjevati pored logorske vatre posmatrajući zvijezde na nebu. Zar ne? Pa pođi sa mnom, reče mi drvce. Bilo me strah. Čega? Pitate se. Bilo me strah biti sretna i raspjevana. Strah radi mnogobrojne djece koja nemaju krova nad glavom, koja nemaju ni koricu hljeba, koja jabuku i nju ako nađu dijele na osmine i devetine. Strah radi ljudi kojima su kuće porušene u desetinama zemljotresa. Strah radi roditelja čija su djeca i dalje pod ruševinama. Strah radi migranata koji mole za najmanju novčanicu. U svijetu gdje su ljudi zaluđeni politikom i izborima, strah me biti sretna. U svijetu gdje se gazi marama muslimanke, strah me biti sretna. U svijetu gdje se ruše crkve, strah me biti sretna. U svijetu gdje pravde najmanje ima, strah me pjevati i plesati. Drvo je zašutilo, snuždilo se. Pjevaj, rekoh mu, bar ti budi nada sreće. Pleši, bar da izmamiš osmijeh na lice nekome čija je glava puna maštarija. Pokušavam, reče tiho. I dalje si tu, rekoh mu. Moram usrećiti 14-godišnjakinju koja stoji ispred mene da bih mogao zamahnuti rukom i pozdraviti svijet. Ohrabriti je, ostaviti raspjevanu sa opletenim pletenicama među ljubičicama, tratinčicama, osmijehom od kojeg svako dijete sretno raste, šapnuli. Nasmija se, ali ne da bi drvo otišlo u svijet. Nasmija se, jer sam konačno stekla prijatelja, prijatelja, kakvi bi svi trebali biti pod tim nazivom. Ova teza će mi i dalje biti ucrtana u mom dnevniku maštarija. Sve dok se stavljaju ruke na uši prilikom učenja ezana, crkvenog zvona. Dok religija religiji ne pruži ruku, dok imućan insan ne pruži ruku proscu. Dok se crvenom bojom ne prekriži suza gladnog. Onog koji nema krova nad glavom, ne gladnog koji je gladan imanja i imanja. Neću je staviti samo na popis maštarija, otvorit ću riznicu želja. Drvce, hvala ti za ovaj osmijeh, idi u svijet, neka svako dijete sretno raste.